Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 31. ožujak 2025. godine. Ivan 4, 43 do 54. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Tvoj sin živi, kaže Isus ocu čiji sin umire. Koliko mi očeva i majki sa suzama u očima govori: Oče Lorenzo, moli za mog sina, kćer. A ja, zašto? Molba za molitvu za sina ili kćer potaknuta je raznim razlozima. Ima onih koji plaču za svojom kćeri ili sinom narkomanima. Ima onih koji plaču za svojom ozbiljno anoreksičnom kćeri. Ima onih koji plaču za svojim nasilnim sinom. Ima onih koji plaču za svojom depresivnom kćeri. Ima onih koji plaču jer im dijete ima vrlo tešku tjelesnu bolest. Malo je roditelja koji plaču jer su se njihova kći ili sin odrekli Krista načinom života koji nije u skladu s Evanđeljem. Roditelji se više zabrinjavaju i brinu za mentalno, psihičko i tjelesno zdravlje svoje djece, nego za vječno spasenje svoje djece. Monika, majka Augustina Hiponskog, plakala je, postila i molila noć i dan za svog sina da prestane voditi raspušten život i postane kršćanin. Gospodinu nije trebalo dugo da čuje vapaj ove majke. Naime, Augustin se nakon godina nemoralnog života obratio. Kako bih i ja volio reći majkama i očevima koji plaču za svojom djecom: sin ti živi. Zaista osjećam duboko suosjećanje s tim majkama i očevima. Volio bih imati Isusovu moć da obrišem s lica ovih roditelja suze boli koje liju dan i noć. Jedino što im mogu reći je: molite, molite, molite. Vama mladim roditeljima koji imate malu djecu, kažem da ih odgajate u Božjoj prisutnosti. Riječ Božja oblikuje vašu djecu da imaju ljubku, odlučnu, snažnu i milosrdnu osobnost. Može se dogoditi da se djeca u tinejdžerskoj dobi odvrate od Boga, ali ja vas uvjeravam da će se jednog dana vratiti u kuću nebeskog Oca. Amen. Amen.